Dakle, ovako, cijenjeni mediji, cijenjeni seljaci, cijenjena Republika Hrvatska. Evo, želim vam samo reći da, znači, stožer za obranu hrvatskog sela i sindikat hrvatskih seljaka donio je odluku na kojoj, evo, ostajemo za sada ovdje gdje jesmo. Htio bih vam samo reći, upoznati vas sa jučerašnjim sastankom za koji sam znao doslovno da će proći tako kako je prošao. Znači, ne možemo reći da nismo u nekim točkama se usuglasili, znači ono što smo tražili, dobili smo, rećemo, znači o naši određeni zahtjevi su prihvaćeni i odnos ovoga što još slijedi, a to je znači dvije vrlo bitne i dvije vrlo važne točke, a to su znači točka ratarstva, gdje nije neprihvaćeno, nego visi još u traku, znači po pitanju cijena ratarskih proizvoda i zaštite žitarica. Evo, gledat ćemo da u toku dana, znači ministrica je tako obećala da će vidjeti maksimalno što se može napraviti, da će napraviti. Evo, ovim putem želim reći da što se tiče znači svinjokolja i prometovanja zdravih svinja u Republici Hrvatskoj još nije dozvoljeno. Znači, to je bila jedna od točaka onih za koje smo rekli ukoliko se to dozvoli, mi možemo sa našim znači, punktovima, sa našim stožerom i sindikatom hrvatskih seljaka donijeti odluku da ćemo se, što kaže, mirno raspustiti. Ali obzirom da u tome, po pitanju toga nismo donijeli zaključak, nismo znači donijeli i dobili garanciju da će to toga doći. Gledajte, sve se prolongira i jednostavno iz tjedna u tjedan. Vidimo da ovdje znači negdje 15. stoji kao 12. ali niti ministarstvo, niti bilo tko iz vlade nije donio odluku da će jednostavno to biti. Da nam je netko rekao, znači 15. 12. moćete jednostavno obaviti svoje svinjokolje u vlastitom dvorištu, nego znači do toga nije došlo. Ja želim reći samo da ni ta sama svinjokolja i problem sa svinjama nije jedini problem. Tu je veliki problem sa poljoprivrednim zemljištom. Tu je problem sa jednom velikom kompanijom, znači Forta Novom, gdje gospodin Pavle Vujnovac želi znači otkupiti. Što će se sa time desiti? Ja želim samo jedno reći da će jednostavno hrvatska poljoprivreda i stočarstvo biti još u težim položajima. Jer vidimo kod samog raspada, to jest Agrokora i jednostavno otimanja na način da je jednom čovjeku, bez obzira kakav god da je bio, zapošljavao je preko 60.000 radnika, na način da mu oteta firma, isto kao gospodinu Zdravku Pevecu, isto možda kao što se htjelo oduzeti gospodinu Bedeu sa onim požarom i tako dalje. Vidimo gdje jednostavno ova politika vodi, da to jednostavno nije dobro, na način da jednostavno i ovi ljudi iz policije ovdje koji su sa nama, ja ih cijenim, ja ih pozdravljam i razumijem njih i njihov posao, ali ovim putem apeliram. Razumite i vi nas, jer jednostavno moramo svi doći do nekog zajedničkog cilja, da jednostavno svi kada sutra ili preksutra, ne znam, za 2, 3, 5 dana odemo svojim kućama, da kažemo, evo možemo reći zadovoljni smo, ali nikada nećemo reći zadovoljni smo u potpunosti. To nikada ne smijemo reći, uvijek postoji neka doza onako upozorenja, neka doza straha na način da jednostavno znamo da svaki puta bilo koju odluku koju nam je rekla vlada ili ministarstvo poljoprivrede, da se to znalo preokrenuti i da su nas znali jednostavno prevariti. Znači, to si ne smijemo dopustiti i to si ne smijemo dozvoliti. Htio bi se samo osvrnuti na sinoćni sastanak gdje su neki čelnici jednostavno, evo, općenito znači Nova Gradiška i njihova pregovaračica, žao mi je što je jednostavno bila na sastanku i šutila je, znači, tih svih 4, 5, 6 sati koliko je trajao sastanak. Znači, žena nije rekla riječi, kao da je jednostavno šokirana, mumificirana ili ne znam kako bi to znao reći. Da bi, naravno, kroz ove određene zaključke koje smo postigli i te točke, znači, doslovno smo na nekakav način usuglasili i jednostavno ih pročitali. Znači, složili smo se sa time, ali poslije toga, znači, poslije sastanka mi smo jednostavno otišli, krenuli svojim kućama da bi gospodina dotična gospođa Agica Ferić otišla znači sa vladajućima i onda na kraju istupila u medijima da su oni zadovoljni, da su oni sve postigli tako dalje. Ja znam da jedan dio Brodsko-posavske županije mogu je klati i kolje i dan danas. Znači, onaj nema tu zapreku.
ali naša intencija i naši su dogovori bili ti da moramo biti svi zajedno složni i bez obzira što jedni smiju klati, drugi ne smiju klati, moramo biti zajedno i moramo riješiti na onoj županiji koja to nema pravo da se to pravo dozvoli. Mogu vam samo reći, znači prosvjed se nažalost nastavlja dalje. Sutra, znači je subota, sutra izlazi Sisačko-moslavačka županija, znači izlaze ljudi u Drnišu, imamo punktove nove otvorene, Miholjac, Lipovac, evo, reću vam samo jedno, to vam sve pokazuje, znači ono što smo cijelo vrijeme ovdje bili, znači ne varamo ljude, nismo ljude prevarili osobno mene, ne znam, ovih što kaže dana, kuhinja gospodina Pavića, kao državnog tajnika, jako dobro kuha i zakuhava situaciju, ali ovim putem poručujem gospodine Paviću, u tome nećete uspjeti. Ja sam Tomislav Pokrovac i ne prodajem se za novac. Nikada se nisam prodao i to vama smeta. Puno ste me puta pokušali kupiti, vi i neki posrednici, ali jednostavno nisu uspjeli. Meni je bitan ovaj narod, meni je bitna Hrvatska. Ja sam došao iz Njemačke da ovdje nešto pokrenem. Zašto? Jer ovo nije samo prvi puta. Ja sam ovo radio i prije 12 godina. Pročitajte samo, znači, onaj portal gdje gospodin Čobanković okarakterizirao mene, kako je napisao, znači, to sam ja, to je Tomislav Pokrovac. Hvala vam.